Hoće li uskoro reportaže za znanstvenu peticu ili vijesti umjesto pravih najavljivati virtualni voditelji? U strahu za svoje radno mjesto došla sam ovamo, na Zagrebački fakultet elektrotehnike i računarstva. Skupina mladih znanstvenika ovdje radi na tome da virtualne voditelje učini što sličnijima živima. A da su u tome uspješni dokazuje i priznanje koje su nedavno dobili. We go to Marina del Rey in the sunny California where an interesting festival called Mela takes place. Our reporter Rena is at site. Hello to you coming from sunny California. Here I am in Marina del Rey to tell you more about this year's gala. Gala je festival na kojem se jedanput godišnje prezentiraju virtualni animirani likovi koji su nastali u sklopu studentskog rada ili nekakvog akademskog istraživačkog projekta. I na samom festivalu donose se nagrade u dvije kategorije. Mi smo dobili nagradu u kategoriji virtualnog animiranog lika govornika. Natjecanje je bilo koncipirano tako da svaki od sudionika prikaže svoj lik u jednom malom filmu. Ja sam osmislio jedan filmić u kojem u biti naš virtualni lik Reana je u ulozi TV voditelja koji se javlja iz Los Angelesa u jednom obliku reportaže i objašnjava što je to gala i gdje se ona odvija. Ja sam analizirao profesionalne TV govornike te sam pokušao stvoriti statistički model na koji način su vezane njihove geste lica u odnosu na tekst koji oni izgovaraju. Dobiveni statistički model je implementiran u sustav virtualnog TV govornika koji na osnovu ulaznog teksta, engleskog teksta, proizvodi automatski geste lica. Mentor ovih mladih talenata docent je Igor Pandžić. Za radnog je vremena uz nekoliko suradnika od krvi i mesa okružen uglavnom utjelovljenim razgovornim agentima, kako se virtualni ljudi zovu u znanstvenom području simulacije ljudskih likova, kojima se u Hrvatskoj prvi počeo baviti. Ja sam radio u Ženevi u laboratoriju Miralab koji je jedan od pionirskih laboratorija još negdje od 80-ih godina na tom području. I tamo sam zapravo ja doktorirao u tom području. Znači tamo imate otprilike 40 ljudi u jednom laboratoriju koji se bave isključivo tim područjem. I onda kad sam se vratio u Hrvatsku sam se nastavio tim baviti i ovdje i tako je vrlo brzo kroz jedan početni projekt nastala Reana koju i dalje razvijamo u raznim njenim mogućnostima. Bilo je to 2003. godine, a prva je hrvatska virtualna voditeljica svoj prvi televizijski posao odradila početkom sljedeće godine u našem programu. Ja sam Reana, prva virtualna osoba koja govori hrvatski jezik. Od tada je Reana dobila na ljudskosti i mnogo naučila. Hello to all Croatian viewers of Dnevnik. My dream has finally come true. I had always wanted to be one of them. Reana može izgovarati tekst napisan na bilo kojem jeziku za koji postoji standardni sustav za sintezu govora, što uključuje čak i hrvatski, međutim za hrvatski sinteza govora dosta loše kvalitete koju imamo, nažalost. No isto tako može virtualno izgovarati tekst koji je izgovorila stvarna osoba. Virtualni su likovi na televiziji, u filmovima i računalnim igrama danas uobičajeni, a sve ih češće nalazimo i kako pružaju razne informacije i usluge. Recimo, jedna banka u Nizozemskoj ima virtualnu osobu koja pruža informacije o financijskim uslugama. Zadnje, prije 2 tjedna sam čuo u Engleskoj jedno osiguravajuće društvo isto ima virtualnu osobu koja da informacije o osiguranju. Američki Internal Revenue Service, znači njihova porezna uprava, ima isto tako virtualnu osobu koja ljudima objašnjava kako ispuniti porezni obrazac, koji je kod njih dosta kompliciraniji nego naš. Evo recimo u Austriji isto sam nedavno vidio jedan veliki proizvođač namještaja ima virtualnu osobu koja, možemo tako reći, prodaje namještaj. Ako ih uskoro na sličnim mjestima susretnete kod nas, odmah ćete primijetiti da to nisu pravi službenici. Oni naime ne mogu biti neljubazni. Doduše ne mogu biti ni ljubazni, jednostavno još ne mogu pokazivati emocije. Na tome znanstvenici tek rade. Moraju li se voditelji stvarno bojati za svoj posao? Ne.
Virtualni likovi se koriste dosta dugo već stvarno na raznim televizijama, međutim vjerujem da postoje emisije u kojima to ide i u kojima to ne ide. Najčešće su to recimo dječje emisije ili možda neke emisije o tehnologiji ili recimo tipično o računalnim igrama. Znači postoji određeni tip emisija u kojima je to zgodno i možda atraktivno, novo nešto je tako, ali vjerovatno ne baš svuda. Poštovani gledatelji, slijedi rubrika Prošlost. Vidimo se uskoro.